Što je veza između strep i celulitis? Streptokokne bakterije, poznate kolokvijalno kao strep, če su uzrok celulitisa, bolne infekcije kože koje mogu postati vrlo ozbiljne. Vezu između strep i celulitis je važno imati na umu, kao što je moguće proširiti strep infekcije iz jednog područja tijela u drugu. Osim toga, Mnogi ljudi nose stre bez ikakvih simptoma i potencijalno mogu uzrokovati kožne infekcije kod osoba s imunosuprominiranim osobama, dolazaći u bliski kontakt s njima. Drugi vodeći uzrok celulitisa je bakterija Staphylococcus, poznata kao Staph. Istre i Staph bakterije su prirodno prisutne u okolišu i obično uzrokuju infekciju ulaskom u mali kožni lom. Jednostavan rezili struganje može pozvati strep, a slijedi celulitis jer bakterije brzo koloniziraju gornje slojeve kože i počinju kopati dublje kako bi izazvale vrlo bolnu infekciju. Jedan od problema sa strep i celulitisom je da streptococus prirodno proizvodi spojeve koji napadaju imunološki sustav. Tijelo ne može odgovoriti na bakterije, a to omogućuje širenje infekcije. Mali povišeni osip obično se pojavljuje s staphom, ali kod infekcija štrepovima, osip se može brzo kretati kroz cijelijud. Pacijentova koža će postati crvena, otečena i nježna. Može osjetiti boli i iritaciju, a ponekad će se i koža osjećati čvrsto. Ako liječnik posumnja na strep i celulitis, može primijeniti antibiotike za liječenje infekcije. On može uzeti struganje kako bi potvrdio dijagnozu i provjerio osjetljivost na antibiotike. Taj se smanjuje mogućnost propisivanja lijeka na koji bakterije neće odgovoriti, osiguravajući da pacijent dobiva pravi lijek od početka. Liječenje također može uključivati redovito čišćenje područja s blagim sapunom i čuvanje pokriveno labavom, čistom, prozračnom odjećom kako bi se spriječila iritacija. Vrlo je važno dobiti tretman za to, jer se infekcija može proširiti i uzrokovati komplikacije, poput sindroma toksičnog šoka. Roditelji bi trebali biti svjesni posebnog rizika od strepiranja i celulitisa kod djece, poznate kao perianalni streptokokni celulitis, gdje djeca prebacuju bakterije iz ruku u analno područje. To uzrokuje celulitis, koji dovodi do bolova i otoka oko anusa. Djecu treba naučiti da peru ruke nakon kašljanja i rukovanja zaraženim tkivom. Pravilna higijena kupaonice, uključujući dosljedne uzorke brisanja i korištenje sudopera nakon završetka u zahodu, također će pomoći u smanjanju rizika prijenosa bakterija između različitih dijelova tijela.